Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo razgovarati o značajkama disfunkcionalne obitelji. Kada ste vi u toksičnoj obitelji, najčešće se tu radi o situaciji kada su, znači kada ste vi dijete, a roditelji su unutar klaster bija, a najčešće su ti roditelji, znači ili jedan ili oba roditelja narcisoidni, mada postoje znači sve kombinacije unutar spektra. Značajke toksične obitelji. Prisutna je određena, znači, ovisnost. Kod toksičnih obitelji gotovo uvijek se radi o određenom, gotovo je uvijek prisutna određena ovisnost, bilo da se radi o alkoholizmu, bilo da se radi o, ne znam, kocki, bilo da se radi o ovisnosti, o seksu, znači uvijek je neka ovisnost. Problem ovisnosti je u tome što ovisnici su nepouzdani ljudi. Znači, ovisnici nikada ne funkcioniraju iz mjesta apsolutne istine. Ovisnici su skloni nam davati jako puno obećanja koja su prazna. Oni to daju, znači, pod utjecajem i oni uistinu u tom trenutku to i misle. Međutim, uvijek su loši u realizaciji. Ali problem je, znači, kada ste vi dijete, taj ovisnik je za vas Bog i vi naučite da je Bog nepouzdan. I na taj način vi zapravo stvarate jedno apsolutno nepovjerenje prema svijetu i prema životu, koje je zapravo pogrešno. U vašoj stvarnosti utemeljeno, ali u naravi jako pogrešno. Nadalje, perfekcionizam. Perfekcionizam je ona situacija kada vama roditelji od vas uvijek očekuju najbolje i ne najbolje, nego idealno. Očekuju najbolje rezultate. Vi morate biti prvi, najbolje ocjene, prvi, ne znam, u školskom zboru, prvi u bilo kom obliku sportske aktivnosti. Znači, i ti roditelji ne prihvaćaju ništa manje od toga. Šta je stvarnost? Stvarnost je da niko nije savršen i da život sam po sebi nije savršen. I kada se od vas očekuje savršenost, vrlo lako će se dogoditi da ćete vi u nečemu omanuti. Ne zato što niste dobri, nego zato što niko nije savršen, pa niste ni vi. Međutim, kada roditelj od vas očekuje savršenstvo, vi svaki put kada omanete, vi se osjećate nedovoljno dobrim. Taj osjećaj da nismo dovoljno dobri, da nismo vrijedni, znači ljubavi. Najčešće je taj perfekcionizam zapravo kondicionirana ljubav. Mi se zapravo, u nama se stvori taj stalni osjećaj nisam dovoljno dobar, nisam dovoljno dobra. To je znak toksične obitelji, odrastanja u toksičnoj obitelji. Jer ja ću vam reći, vi ste dobri, vi ste savršeni. Svi smo mi zapravo savršeni i nemojte da vam niko kaže nešto drugčije. Nadalje, u toksičnim obiteljima, znači pod tri ću reći, prisutno je neki vid zlostavljanja. Zlostavljanje, znači ono što ja uvijek kažem, nije samo tjelesno. Zlostavljanje, najteže zlostavljanje je ono koje se ne vidi, koje je nedokazivo. Znači, zlostavljanje može biti tjelesno, verbalno, mentalno, emotivno. I kao jedna generalna definicija bi bila zlostavljanje svaki oblik ponašanja koji čini da se druga strana, znači primatelj tog zlostavljanja, osjeća loše i neadekvatno. U toksičnim obiteljima je zlostavljanje uvijek prisutno. Nadalje, u toksičnim obiteljima je prisutan onaj osjećaj neizvjesnosti i straha. Znači, osjećaj neizvjesnosti je zato što su, znači, dijete u toj obiteljskoj jedinici odrasta u toj atmosferi nesigurnosti. Ta atmosfera nesigurnosti stvara tu neizvjesnost, a nesigurnost i neizvjesnost u djetetu stvaraju strah. I to je izvorno strah od budućnosti, strah, znači, šta se događa sljedeće, šta će se dogoditi, a znači korijen toga, znači ishodište toga je zapravo strah od smrti. Jer šta će se dogoditi? Dogodit će se nešto loše. Ako se dogodi nešto loše, roditelj me ne voli. Roditelj je Bog. Ako me Bog ne voli, i umirem. Razumijete? Znači, to je neki model po kom razmišlja
dijete koje odrasta u toksičnoj obitelji. Tako da nije ni čudno da se iz takve atmosfere stvaraju, znači, ljudi koji su skloni ugađati drugima na svoju štetu, jer zapravo je to samo način da to dijete opstane u toj nesigurnoj sredini. Nadalje, imamo ljubav koja je uvjetovana. Znači, to je sve, znači, povezano s ovim, znači, što sam govorila. Znači, mi imamo tu taj perfekcionizam, očekivanje najboljeg. Uvjetovana ljubav znači da djetetu roditelj daje ljubav ako onda, ako i samo ako. Znači, dobit ćeš ljubav ako budeš izvrstan u školi. Dobit ćeš ljubav ako tvoj tim pobjedi, dobit ćeš ljubav ako pojedeš ručak. I u biti u toj nekoj uvjetovanoj ljubavi, ta uvjetovana ljubav je korijen jako puno poremećaja, znači, koje dijete razvije, između ostalog čak i poremećaj ovisnosti, nedostatak granica, to je standardni problem koji se provlači uvijek kada govorimo o cluster B-u. Znači, to je uvijek onaj osjećaj, znači, ako ste vi dijete u toksičnoj obitelji i ako ste bili dijete u toksičnoj obitelji, nedostatak granica znači da vi nemate u biti pravo tražiti vrijeme i prostor za sebe, ne osjećate da imate privatnost i zapravo čak u ekstremnim slučajevima vi uvijek osjećate da vas neko promatra, zato što vas u naravi i promatra. Nedostatak granica je jako veliki problem jer onda to dijete kao odrasla osoba zapravo ne zna razlučiti gdje prestaje, znači on, odnosno ona, počinje druga osoba i najčešće to budu ljudi koji zapravo sebe ne upoznaju. Jer ne znaju, znači, tko jesu, jel? Nadalje, odsustvo, nedostatak intimnosti, intimnost u smislu bliskosti. Znači, u toksičnim familijama vi zapravo nemate stvarne bliskosti. Sve je na neki način kondicionirano ponašanje i sve je uvjetovano nekom drugom cilju, sekundarnom cilju, koji je zapravo primarni cilj, a to je zadovoljenje osobe koja je unutar klaster bija. I samim tim vi nemate istinsku bliskost. Ta bliskost igra samo onda kada je osoba u klaster biju zadovoljna i kada osoba klaster bi zapravo to želi. Ako vi kao dijete želite bliskost, vi se u biti ne računate. I samim tim slijedno, znači, loša komunikacija. Loša komunikacija u biti znači da vi kao dijete koje odrastate u toksičnoj obitelji nemate osjećaj da se možete izraziti i nemate osjećaj da i kada se izrazite da vas se čuje. To je isto dobra i velika indikacija da ste odrasli u toksičnoj obitelji. Ako možete prepoznati, znači, neku od ovih značajki u svojoj obitelji ili, ne daj Bože, ako ih prepoznajete sve, to vam je jasna indikacija da ste odrasli u toksičnoj obitelji. Znači, samo da ponovim, znači, neki vid ovisnosti, savršenstvo, znači očekivanje savršenstva, zlostavljanje bilo kog oblika, neizvjesnost i strah, ljubav koja je uvjetovana, odsustvo granica, odsustvo bliskosti, intimnosti i slaba komunikacija. Evo, znači, to vam je neki osnovna smjernica da prepoznate toksičnu obitelj. Ako i jeste tako, znajte da to nije kraj svijeta, što se kolokvijalno kaže. I najčešće ono što sam ja uočila, najčešće kad ljudi vide problem i vide šta se zapravo događa ili dogodilo, to je jako velika motivacija da zapravo se ljudi suoče s tim problemom, a samo suočavanje sa problemom je najveći korak ka rješenju i izlasku iz neželjene situacije. Evo, to vam ja želim, da izađete iz svih situacija koje vam ne čine dobro. Da izađete iz situacija koje vam ne služe na niti jednoj razini i da na taj način zapravo prigrlite svoj život i živite svoju istinu. Hvala vam što ste sa mnom i hvala vam što me pratite. Ako želite intenzivniji rad sa mnom, javite mi se na mail. A do sljedećeg razgovora budite mi dobro, zdravo i veselo. Čujemo se. Ćao!